Що до вичебисвіту очікується, дачу братри, часи сестри, жовтері, широко вишки і свій оставлений руку до мене припустя. Допустите ми, та до Кіошурі привозили між нами, поздравим на сьому надрежим поздравим пані Ісусі Марія. Neću dužiti, nisam vjerovan da govorim o njegovoj konkretnoj osobi, a da reću nešto sa kulturološkog, sociološkog i stvarateljskog stajališta, jer držim da o tome smijem nešto reći, da imam što reći, pa ću reći da ispovestit ću jednu prispodobu, dakle, pa ću zamisliti most, Kraljozo je bio dio mosta, kulturološkog mosta koji pokazuje stoljetno istrajavanje Hrvata, hrvatske duhovnosti u zemlji Bosne i Hercegovine. Na jednom kraju mosta su ti autentični, nezaobilazni, vjerni mistejci koji su svjedočili kršćanstvo kad je to bilo iznimno teško i koji su otrgli od zapravo na dne i od posljedočnog postojanja križa kao takvoga, a na drugoj strani je ono što je činio naš subrat, prijatelj Fragnozo, sa svojom Franjočkom galerijom i sa akademijom. Usudim se reći da mi ne možemo tome sad prosuđivati, nema distance, ali zbog Franjočke galerije i svega onoga što ona znači za kulturu Hrvata Bosne i Hercegovine, a posebice zbog Akademije limunih umjetnosti kao fakultetske institucije i Mostarskog sveučilišta, koju je on podigao zajedno sa svojim subratom Fravedem Karačićem i sa časnim prijateljima i umjetnicima Stipom Sikiricom, Šutejom, Jordanom, pokojnom Nadom Pivac, je taj drugi stup dobrosti. Iz toga se usudim s ovoga svetog mjesta reći da će se o Kraljozinim sociološkim krugom, stvarateljskim, umjetničkim djelovanjima jeli tek govoriti kada prohuje vremena nas više ne bude, jer ono što je on činio stavilo ga je bok sa takvim velikanima kao što je fra Ivan Buptić, fra Grga Martić, fra Frano, Ivan Frano Jukić, Frate Knežević, još dalje Lastić i tako dalje, koji poznaje tu dobro tu povijest kulturološku Bosne i Hercegovine, gdje su posebice prednjačno braća fratri. E, nešto slično je bilo napravio s ovom akademijom i sa Franjačkom galerijom. Dakle, o tome će tek prilike dobiti svoj sud. Meni osobno je bila čast, na to sam neobično ponosan, to ću oko Boga i svojim unucima prenijeti, da me od toliko umjetnika i slikara izabrao za svog pomoćnika, suradnika u njegovim zemljim poslovima. Kraljozo lakati zbog toga je bila Hercegovačka hrvatska gruda i počeo je mirom. Много можно говорить, что вы будете на экране. Вам, как и все, и тратим на ваши драги, если мы что-то знаем, мы же не привинцы. После этого тратим на кого в 10 станции на шерку веку. То есть свой родный приятель на Краеве Крейча изражал искреннюю сочу у имя студента, профессора и делатника Академии Великой Любимости Sveučilišta u Mostaru i u svoje osobe. Hercegovačka Kraljevačka provincija je upravo ovdje na Brijedu proslavila prije 10 dana svoju 170. obljetnicu osamostaljenja. Teško je nabrojati sve dobro
što su frati učinili na svim poljima života tijekom tih 170 godina za Hercegovinu. Ajšivi. Bilo je teški razloga kojima se željamo uništiti sve što su oni smrti i uporno uz velika odricanja i žrtvu izvećivati. Jedno od tih velikih i značajnih postignuća svakako je Akademija likovne umjetnosti smještena ovdje na vašem i našem vijeku. Budući da kao dekan govorim i na Akademije, želim izreći veliku zahvalnost naše Jozi Pejiću, jer bez njegove odgovornosti, zacijelo i ljubavi, ova Akademija ne bi se osnovala, a ni opstala. Korijeni te Akademije su Kraljevačkoj galeriji, koju su on i Pravenovi osnovali 1990. godine. Kad su Frajozo, Pravenovi i drugi matičari Akademije, kao što su Stipe Sikirica, Miroslav Šupe, Vasilije Josip Jordan, Nada Pivac i drugi, prije 18 godina 1996. utemeljili Akademiju na širokom dijelu, mnogi su govorili. Može li nešto umjetničko dobro doći sa širokog bijega s te Akademije? Zahvaljujući Fra Jozi Pejiću i mnogim drugima, svjedoci smo da može i da dolazi svake godine mnogo dobrog i lijepog s Akademije. Fra Jozi, velika ti hvala u ime svih studenata, profesora i djelatnika Akademije. Neka ti nebeski Otac podari mir i vječni život, počivao u miru Božijem.